jer je meni se bilo jako teško nositi s tom slavom. Tai Chi ulazi u Uber i događa se što? Ispričala sam jednu super anegdotu sad iz taksija. Ovo je fantastično. Znači, Tai Chi ulazi u Uber i događa se što? A vozač veli, pa vi se vozite pod vašim imenom. A i velim, pa što bi trebala promijeniti ime? Pa da, pa ne možete uzeti svoj imenom. Veli, a čak niti nemate sunčane naočale. Kao da se sakriješ. Da se sakrijem. Ja još uvijek ne znam zašto, bi sad nema sunca, oblačno je. A onda on meni veli, i još piše raspoložena za čavrljanje sa vozačem. On je bio izvan sebe, ja velim, a zake ne, mislim, baš lijepo da se malo porazgovaramo, da vidim kak vi živite, kak vi u Zagrebu. Kaj ima novo? Ti ćeš zauvijek ostati ona Tai Chi iz one godine koja je nastupala na naš Hajde da ludujemo u Zagrebu, ona plava kosa, ona narančasta haljina. Jel ti to, mislim, jesi svjesna toga? Pa jesam i... Znaš, ljudi očekuju da sam, valjda što, da sam se zamrzla u ono vrijeme i da ću tako biti non stop, tako da mi dođu ljudi i veli, joj, pa niste se ništa promijenili. Ja velim, pa morala sam se promijeniti, ipak je 30 godina. Tai Chi, ti si prva koja je imala svoju lutku na području bivše Jugoslavije, kao Barbie, naša verzija Barbie. Jel imaš još uvijek tu lutku? Imam. Moram reći da je ta Barbika lutka meni donijela jednu veliku lekciju životnu. Kad sam ja primila tu Barbiku u ruku, ja sam shvatila da puno od nas, žena, se zapravo zaglavimo u taj imidž te lutkice koja uvijek mora biti lijepa, kojoj zapravo drugi odlučuju šta će imat na sebi, jer ovo ti bolje stoji, ovo ti je malo više ovako, ovo ti je malo ovako, i koja šuti, koja je uvijek nasmijana, a šuti. A iznutra je prazna i sama, i tko zna šta se u njoj događa. Jer je meni se bilo jako teško nositi s tom slavom. Ja gdje god sam došla, ako bi došla bez šminke, ljudi bi govorili, joj, Tai Chi, pa vi ste mi puno ljepši na televiziji. Često puta bi mi znali reći, joj, pa izgledaš ko čovječa ribica. Svašta ljudi znaju reći. I pogotovo kad je čovjek mlad, to ti stvarno, znaš, ja se nisam znala s tim nositi. Nisam znala reći, gle, ja sam lijepa i bez šminke, ljepota je iznutra, to nisam znala reći. Ali sam znala da ne želim živjeti u tom takvom, kako se veli... Nije oklop, ali oklopu. Da. Koliko te Amerika učinila danas ovakvom kakva jesi? Prosti, ponovi? Koliko te Amerika formirala u osobu danas kakva ti jesi? Pa ne znam da me Amerika... S obzirom da se radi o potpuno drugačijem mindsetu u odnosu na Hrvatsku. Da, ne znam da li je Amerika formirala ili život. Znaš, to su sve životne odluke koje te dovedu do nekakve nove faze, do nekakvih novih razmišljanja. Budite takve kakve jeste, jer vas svijet treba u vašem najautentičnijoj verziji.